Indonezijski predsjednik Joko Widodo je na istočnoazijskom samitu istakao potrebu za stabilnošću u ovom regionu da bi se nastavio njegov dugi put mira i prosperiteta. Molim sve čelnike zemalja Istočne Azije da forum Istočnoazijskog samita učine mjestom za jačanje suradnje, a ne za oštravanje rivalstva. Summit okuplja udruženja država Jugoistočne Azije ili ASEAN i osam njegovih partnera. Čelnici Sjedinjenih Država, Kine i Rusije odlučili su ga preskočiti te su umjesto toga postali svoje predstavnike, potpredsjednicu Kamalu Harris, premijera Li Qinga i ministra vanjskih poslova Sergeja Lavrova. Harris i Li su održali odvojene sastanke sa ASEANom, ističući snagu veza svojih zemalja sa blokom. Sjedinjene Države imaju trajnu predanost Jugoistočnoj Aziji i šire Indo-Pacifiku. Tokom proteklih 10 godina Kina i ASEAN napredovali su ruku pod ruku i doprinijeli međusobnim uspjesima. Čelnici samita su se fokusirali na globalni utjecaj rata u Ukrajini, sjevernokorejski nuklearni program, sve veću agresivnost Kine u Južno-Kineskom moru i krizu u Mijanmaru. Sukob pogoršava postojeće nejednakosti i ranjivosti sa kojima se suočavaju žene i djevojčice, uključujući seksualno nasilje, prisilni brak i trgovinu ljudima. Samit označava kraj trodnevnog putovanja Harrisove u Džakartu.